Pumpati domaći košarkaši, ali onda naglo ubrzanje kako to zna raditi Slovak i Gospić zakucava. Akcija, vrhunski to radi Osijek, zaista svaka. Pređi! Biti na vašim ekranima još jedna u smislu, Gospić. Niz vrlo atraktivnih trenutaka u ovome meču. Porok Gospića iz nekih 15 sekundi i Gospić sam ostao, ali Patrikedže neće ovako, pa onda ulazi i odlično se prikrao tamo iza leđa. Tek 20 godina Ante Gospić. Gospić i Pavlović i dalje komuniciraju sa tim kratkim dodavanjima. Perić i Abu Malik tamo čekaju. Ali Gospić je očito vrlo iskusan. Tirane mlade igrače, muči sa ovim okrtima. Ne osobito brz, ali vješt, vrlo snažan. To je već 10 košova, a ima šansu povećati prednost preko Gospića. Vjerujem da znate da je Vrina Sincama otišao praktički u pola sezone Jakov Mustapić i to je za njih bio. Neoprezan je tu bio Abu, ali ipak je Gospić uspio doći do te lopte i sam pod košem je... Skočio Gospić, popravio ovaj promašaj s linije slobodnih bacanja i upisao svoj 11. poen. Osjećan i već... Veljač je dakle točno za tjedan dana. Osjećani naime ne igraju završnicu kupa. Riješio ovdje fino Kedžu i... Ovdje je bilo previše gusto, kontraakcija plave ekipe i uspjet će to zabiti zakuca. Iring, opet Pavlović, vrlo mobilni Pavlović, pa Gospić dvojicu i navukao na sebe. Na drugi obruč dolazi Mandić, koji... Četka trećega dijela, Šarić ponovno na poziciji pleja, opet Gospić. I brza asistencija Ihringa. Vrlo dobar okret tamo i Gospić je to primio i ulazi od table. Da se kaže nešto o tim igračima, sada ovdje Ante Gospić njega. Pokuše spuštanja to tamo za Gospića i ulazi ovaj šut. Sastav to je Crnogorac koji je pojačao konkurenciju na poziciji pleja odlaskom Inakovića. Sa puno iskustva igra Nikola Korać. Gospić, ekstra pas na drugu stranu, vrlo precizan i snažan.
10 ili više poena. To je rijetkost definitivno. U međuvremenu već zabija Gospić. Skočio u obrani Pikerola Bajo, ali popustilo na desnoj strani. Gospić opet individualno. Ne čini se brzo, ali dosta toga je ubacio.